Ovi praznici obiluju brojnim tradicionalnim običajima koji se u manjoj mjeri razlikuju od mjesta do mjesta. Na Badnji dan kiti se bor ispod kojeg se namještaju jaslice kao prikaz rođenja Isusa Hrista. Na ovaj dan peče se pečenica i priprema božićna trpeza. Naveče se slavi ponoćka, u crkvi služi misa na kojoj se dočekuje Božić. Prijedorski župnik Marko Vidović poručio je da se ovogodišnji Badnji dan i Božić proslavljaju u teškom vremenu, ali da se i u njemu čovjek mora okrenuti Bogu i spas tražiti u onome što je propovjedao Isus Hrist. Epidemija prijeti svima nama i toga smo prilično svjesni. Međutim, epidemija ili virus zla, sebičnosti, ljudske pokvarenosti već 2000 godina narušava ono što je isti onaj koji je donio nova načela, a čiji rođendan slavimo, propagirao, naučavao i ostavio da se širi dalje. Vidimo kako je to zlo, nezgodno, opasno, kako nas uništava. Tko će nam pomoći? Gdje je lijek? Isus Hrist je također lijek kojega mnogi odbacuju. Želim vjernicima i svim ljudima dobre volje da prime taj lijek koji je 2000 godina na snazi, da ga usvoje u svom životu i da pod zaštitom Isusa Hrista sljedeća godina 2021. bude svima sretna i uz njegovu zaštitu blagoslovljena. Čestit Božić i sveto Isusovo porođenje.